da te volim, duša zna, draga moja BiH. A korijeni bosansko-hercegovačke državnosti sežu daleko u prošlost, u srednji vijek, kada je naša zemlja doživljavala ekspanziju u svakom pogledu, u vrijeme Kulina bana, bana Stjepana Kotromanića, kralja tvrtka. Najava je ovo za nama posebno drage goste u našem otvorenom programu, osnovce koji vrijedno uče o slavnoj prošlosti naše domovine. Idemo sada do osnovne škole Slavinovići na čas historije. Protekli period bio nam je vezan za prošlost naše domovine. O tako? Da. Prvo smo krajem oktobra obilježili jedan poseban datum, jel tako? Da. Vi ste se potrudili, to smo pretvorili u jedan mini projekat. Glumili ste, pjevali, crtali. Bilo je puno toga zanimljivog, a radi se o jednom krunisanju. Sjećate li se ko je krunisan tih dana kada smo obilježavali taj veliki datum? Ko je bio krunisan pa smo taj datum obilježili? Amare. Tvrtko prvi Kotromanić krunisan je 26. oktobra 1377. godine u Milama kod Visokog. Šta je on prije krunisanja bio? Šta je bio prije krunisanja, prije nego što je postao kralj? Koju je titulu imao? Kako se zvala njegova titula? Tako je. I onda je krunisan za prvog kralja. Ali da ja o tome ne pričam puno, mogu li to meni moji kraljevi ispričati? Da. Dobro, izvolite kraljevi. Stjepan Tvrtko prvi Kotromanić, rođen je oko 1338. godine, sin Vladislava Kotromanića i Jelene Šuvića. Na bosansku prestolje došao je kao 15-godišnji dječak 1353. godine, a Bosnu kao ban vladao do 1377. godine. Kada se uspinjao na bosanski tron, na tron bana zemlje Bosne, bio je dječak, imao je 15 godina. Kada je napustio ovaj svijet, imao je 53 godine. Napustio ga i kao kralj. Bosna, koju je ostavio iza sebe, bila je dva puta veća nego kad je dječakom naslijedio svog strica Stjepana II. Kotromanića, godine 1353. Zvao se Tvrtko Kotromanić, posljednji bosanski ban i prvi bosanski kralj. Tvrtko prvi Kotromanić krunisan je 26. oktobra 1377. godine u Milama kod Visokog, današnji Arnautovići. Krunisan je za kralja Bosne, čime je uspostavljena nezavisna kraljevina Bosna, a Tvrtko prvi Kotromanić postao je prvi bosanski kralj. U Milima se krunisao kao kralj Srbije, Bosni, Pomorju, Humskoj zemlji, Donjim krajem, Zapadnim stranam, Usori i Podrinju. Bosna je za vrijeme njegove vladavine proživljavala vrhunac svoje srednjovjekovne moći. Te svoje granice proširila na sadašnje dijelove Srbije, Hrvatske i Crne Gore. Oktobar je bio mjesec kada smo obilježili krunisanje kralja Tvrtka. A novembar će biti mjesec kada ćemo obilježiti jedan također važan dan. Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Ko zna koji datum? Kojeg datuma se obilježava Dan državnosti, Marea? Dan državnosti se obilježava 25. novembra. Tako je. Ali ovaj put učiteljica neće puno pričati o Danu državnosti. Ja imam i one starije učenike, znate, oni što malo došetaju do nas da nas obiđu. Oni će danas nešto važno vama prenijeti o Danu državnosti naše domovine. Dogovoreno? Da. 25. novembra Bosna slavi svoju državnost. 1943. godine u Mrkonjić gradu na prvom zasjedanju ZAVNOBIH-a ili Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine. Preko nekoliko tačaka Bosna je opet dobila svoju državnost, opet dobila pravo građana,
i brojala se kao šesta republika unutar Jugoslavije. Na noći sa 25. i 26. novembra Bosna je rečeno u toku zasjedanja tog da ona nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i hrvatska, i srpska, i muslimanska. Vi imate svi rođendane, ali drugi rođendan vam mora biti dan državnosti naše domovine. Domovina se brani rijekom i ribom u vodi, visokom, tankom smrekom što raste u slobodi. Domovina se brani cvijetom i pčelom na cvijetu, makom i suncokretom i pticom u letu. Domovina se brani knjigom i pjesmom o nebu, sestrinom suzom, majčinom brigom i onim brašnom u hljebu. Domovina se brani ljepotom, čašću i znanjem. Domovina se brani životom i lijepim vaspitanjem.